Ja sam obećao da ćemo izgraditi azil, mislio sam da ćemo ga uistinu izgraditi brže nego što će se to dogoditi, ali će se on u konačnici izgraditi u vrijeme mog mandata. Više od 2 godine kasnije i nekoliko mjeseci do kraja mandata azil se ne da nije izgradio, nego gradnja nije ni počela. A najavljivao se pompozno, idejno rješenje za njegovu gradnju predstavljeno je na konferenciji za medije 21. svibnja 2019. Lokacija Grabovica, zdanje Velebno. Najavljivan je kao najmoderniji azil u Hrvatskoj. Ako ćemo sad ići realno u rokovima, dok mi završimo projektnu dokumentaciju, dok raspišemo javnu nabavu i tako dalje, negdje do kraja ove godine, to je 2019. godina, uzmemo rok od godinu dana, to je kraj 2020. godine. Obećanja su preselila i u 2020. godinu. Izrađena je projektna dokumentacija, napravljeni su svi troškovnici, sada se odrađuje priprema faznosti gradnje. Obzirom da je visoko vrijedan projekt, vrijedan nekih 20 milijuna kuna, u konačnici kada se završi, ići će se u više faza. Prva faza, očekujemo dakle završetak projektiranja tog dijela faznosti, nadam se da će to biti gotovo idućih 15-20 dana. Projektna dokumentacija u potpunosti završena, mi smo spremni za početak građenja koji u ovom trenutku neće početi dok se ne riješe financijska sredstva. Planirali smo financirati navedeno iz izvornih sredstava proračuna grada Dubrovnika i uz pomoć sufinanciranja resornog ministarstva poljoprivrede. Dakle, izrađena je potrebna projektna dokumentacija. Ali još nije azil u prostornom planu. Kako možemo razgovarati o njemu ako nije u prostornom planu? Pa bit će u 9. mjesecu istoka i cesta prema tvrđavi Imperija. Do tada o napuštenim životinjama brinu volonteri Društva za zaštitu životinja na Žarkovici. Zakon o zaštiti životinja propisuje kazne, pa u njemu stoji kako su do 31. prosinca 2018. jedinice lokalne samouprave bile dužne osnovati sklonište za životinje, te kako će one koje to ne ispune biti novčano kažnjene. Resornom ministarstvu poljoprivrede poslali smo upit koliko je kazni sukladno tome naplaćeno na području Dubrovačko-neretvanske županije, jesu li upoznati s brojem skloništa u županiji i jesu li upoznati s projektom Dubrovačkog skloništa. Do zaključenja priloga odgovor nije stigao. Izjavu smo tražili u Dubrovačkoj gradskoj upravi, a dobit ćemo je, kako su obećali, sutra.